Dovoljno je reći samo Wagner i ljubitelji nogometa i u Širokom Brijegu, ali i cijeloj Bosni i Hercegovini znaju o kome je riječ. Trenutno najbolji igrač i strijelac Premijer lige Bosne i Hercegovine prošle sezone, evo i službeno bio najbolji strijelac, godinama kotira kao jedan od najboljih nogometaša Bosne i Hercegovine. Dokazuje to konstantno u kontinuitetu. Dokazao je to i na prošloj prvenstvenoj utakmici koju su Širokobriježani dobili u Vitezu protiv tamošnjeg istoimenog domaćina rezultatom 3-1. Postigao je 3 gola, sva 3 glavo. Yeah. Evo ja nisam neke visine, Wagneru tu moje visine, pa gledam tu ovako. Smo negdje. A kažu Vitez je taj najkorpulentnija, najviša u prosjeku momčad Premijer lige Bosne i Hercegovine i njima zabiti 3 gola svakako godi. Je, dobar dan svima i evo, drago mi je da mogu još igrati, još pružiti dobar nogomet i da mogu pomoći Široki Brijeg i da se borimo za titulu i neka bude ovako stalno. Evo, momčad odlično gura na prvom mjestu, 4 boda prednosti ispred Željezničara, 5 bodova više od Sarajeva i Zrinskog, to su ti glavni konkurenti u borbi za naslov. Može li Široki Brijeg izdržati do kraja, ostati na prvom mjestu? Ma sigurno da neće biti lako, ima 4-5 ekipa koji se bori za vrh i mi želimo nastaviti na taj nivo da možemo i svak takvim sada uigrati, da možemo što više skupiti boda i na kraju osvojiti titul. Evo, Široki Brijeg je i u polufinalu Kupa Bosne i Hercegovine, naravno šansa i tu da se dođe do trofeja čim je momčad došla među 4 najbolje u tom natjecanju. Ždrijep polufinala još nije bio, međutim znamo ko su potencijalni suparnici, koga bi od tih potencijalnih suparnika Wagner najviše volio u polufinalu. Ma, to su tri ekipa koji igraju dobar nogomet i vjerujem da neće biti lako. Zrinski, Olimpik i Borac. Neću birat protiv Nike, ali evo, bitno da igramo i da možemo proći u finalu. Da. Evo, možda Borac pa osvetiti Sarajevo. Ma, samo da prođemo, ili Borac, i bilo koji, samo da mi možemo igrati, da možemo proći. Ovaj mjesec je glavni mjesec, pošto imat ćemo 9 takmisa i je mjesec koji rješava dosta stvari za kupu, za prvenstvo. Evo, najprije slijedi baš prvenstvena utakmica u subotu ovdje na stadionu Pecara u 16:30, dakle taj dnevni termin susret protiv Tuzlanske Slobode. Momčadi koja je u tom donjem dijelu poretka, ali koja onako dosta dobro igra u nastavku prvenstva, pa što možemo očekivati od tog susreta? Sigurno neće biti lako. Sloboda doveo i trene u Semići, pa igrači, i kažu da evo, i po rezultat se vidi da dobro igraju i neka tradicija to ovdje na Pecara baš. Oni dobro igraju, ali mi želimo osvojiti 3 boda, to je naša cilja i da ćemo se od sebe da možemo pobijeti Slobode. Evo, kada smo spomenuli ove golove na prošloj utakmici protiv Viteza sa ta 3 pogotka, Wagner je došao do brojke od 97 golova, jel? Je. Iako se spominjala i brojka od 99 golova u Premijer ligi Bosne i Hercegovine, međutim točna informacija 97, pa uskoro možemo očekivati i okruglih 100. A ja i to očekujem. Nekad bude ono pravi dan, ja šalim se, neka bude po svaku takmisa jedan gol, tada možemo pobijeti. Ljudi kaže, aj sada baci Sloboda 3 gola, ali bolje polako i pomalo. Bitno da napravimo rezultat i da možemo bježati ostali konkurenti za titulu. Evo, velik broj tih golova, koji vam je onako najdraži koji ste postigli u dresu Širokog Brijega? Ovdje ste već više od 10 sezona, puno tih golova, ne samo u prvenstvu, nego i u drugim natjecanjima, na europskoj sceni i u kup natjecanju. Sad sam sjetio jedan gol protiv Teuta. Teuta, Albanija. Je Albanija, zato što prvi tako mi sa gore nisu dali da igramo. Oni su obećali viza na granicu, ali nisu to ispunili i uzvratu ovdje, evo tamo na onaj donji gol. Ja sam zabio za gol za 3-0, ako se ne varam, 3-0.
tamo je bilo 3-1, ovdje je 3-0 za Nazi, to je bio jedan gol, rad situacija radi, ja sam bio mali utko što nisam igrao, znači nije samo ja nego ostali Brazilci koji su bili tu i to je jedan gol, ima još par golova koji sam zavio, koji to mi znači, ali sada došao. Golovi u derbima se posebno cijene, publika to naravno posebno. Naravno je, Sarajevo, Železića, Zrinski, to su takmisa, to su posebno takmisa i uvijek je dobro protiv takva ekipa za pivu. Ja se sjećam kada ste igrali u Posušju pa ste dali za pobjedu Posušja, davno je to bilo u Mostaru gol protiv Zrinskog, tada su rekli ljudi Širokog moramo ga vratiti u Široki dovesti. Je, sjećam se to, mi smo igrali, pobijali smo 0-2 tamo i no. Posušje je tada imala dobra ekipa, evo, a Široki je tada bio prvak, imao bolje ekipa i a dobro je, tu sam i neka. Evo, spomenuli ste tu utakmicu protiv Teute kada vi i ostali Brazilci koji su u to vrijeme bili ovdje u Širokom Brijegu niste mogli igrati tu prvu utakmicu. Sada ovdje u momčad ima još jedan Brazilac koji je Zimus pristigao, taj vezni igrač s dobrim preporukama došao, međutim nažalost imao je jednu lakšu povredu, sada se i on oporavlja. Kakav dojam imate o njemu, koliko može pomoći Širokom Brijegu u nastavku sezone? Sigurno taj je dobar igrač i žao mi je pošto došao, igrao prvo tako mi sa i osvijedio se i do sada nije se oporavio no skroz. Dobar igrač, iskusan, prošao dobar klub, je bio u Španjolsku, Izraelu, Grčkoj. I, evo, i Kresik isto došao i da je on bio bi još i bolje. Imam još jedan igrač koji može konkurirati za u ekipu i nadamo se da što prije da on se vrati, da može nama pomoći da osvojimo titul. Dobro, evo što se tiče samih planova za dalje, mnogi postavljaju pitanje ovdje u Širokom Brijegu do kada će Wagner igrati. Jer pretpostavljamo da će i dalje igrati u Širokom Brijegu. Ja i dalje želim igrati. Ja se osjećam dobro, tijelo me sluša, zdravlje je okej, još mogu pružiti doba utakmica, mogu pomoći ekipa i dok bude vrijedan, dok ljudi računaju na meni ovdje u Široki, ja želim igrati. Ukoliko bi se dogodila kojim slučajem ponuda iz nekog drugog kluba, recimo iz Sarajeva, 50.000 eura mjesečno igrati sljedeću sezonu za njih, jer oni su sada u situaciji naravne, da najviše mogu platiti igrača koje dovode, je. Kako biste u tom slučaju reagirali? To treba se vidjeti, sjediti, vidjeti šta klub je ponudio. Nije bilo iz Sarajevo i nije bilo iz BiH, iz druga zemalja. To treba sjediti, ja već sam dugo tu, meni ja neću dugo igrati, treba to, nije to reći u sjena samo lova, treba koliko ugovor, ima dosta stvari koje treba baš razmišljati o tome i ne mogu ovako odjedno, to je fina lova, 50.000 mjeseca, to je baš fina lova i nije fina nego ogromna za BiH, to je baš ogromna i šta je zna, bilo fino. Da, ali vjerojatno vam, bez obzira što ste sve ovdje napravili u klubu, igrali 10 godina i osvojili trofeje sa Širokim, Škripar taj odlazak u Sarajevo ne bi oprostili. Možda i bi, ali... Je, ali i navijač treba i shvatiti. Ne samo ljubav prema klubu. Ima obitelji, ima planovi i sve. I ako mogu dobiti bolja ponuda i da idem u Sarajevo i negdje. Sarajevo, okej, okay, to je rivalo i Železnića. Ali ponuda je ponuda. Ja, da bi zaradio ovdje u Širok toliko, ja bi ostao ovdje, ali ako ima bolje situacije da ide, da bolje zaradi, ako baš meni paše, ako to je normalno. Ja razumijem navijači i to je normalno, dosta igrači su to prošli, nije to lako, ali to je život, idemo dalje, to je tako. Škripar vas, kada smo njih evo spomenuli, jako uvažavaju baš vas ono, cijene, ne samo ove prošle sezone, nego koliko se ja sjećam od prvog dana kako ste ovdje u Širokom Brijegu, možda i to je jedan od razloga što ste već ovoliko dugo tu. Naravno, to su ljudi koji se ponašaju normalno kada dođu na utakmica i po gradu. I dok je dobro i dok je bilo loše ovdje, nikakve probleme imali smo. Ljudi mi shvaćaju da to je normalno, to je loše vrijeme i dobro vrijeme i to treba shvatiti. A i svaka ekipa i svaki klub koji ima navijače. Svaka ekipa ima doba i loše vrijeme. I to, mi to prolazimo i nije lako,
ali dobro kada ljudi koji dođe i navijaju, plaćaju ulazinca, da to isvaća na najbolji način. Da. Evo u Širokom Brijegu, ovdašnjoj momčadi, posljednjih par sezona ima dosta igrača koji igraju, koji su ponikli u domaćem omladinskom pogonu, što svakako veseli sve ljubitelje nogometa. Naravno. Tu. Međutim, mladim igračima svakako ima talenta i vidite li nekoga od njih da bi jednog dana sutra mogao napraviti taj igrački iskorak, napraviti neki veći transfer iz Širokog Brijega? Sada nazima Zvone Kožulu, ima i Stipo Marković, ima i Čoluka koji se sad se vraćao, zlijedi se, ima Dino Čorić, ima Buhač koji slabo igra, ali dobar igrač, ima finima mladi igrači, Luka što se ozlijedio, treba sa nama već trenirati, Menalo, ima dosta par momaka koji zazužuju prilika, koji fino igra nogomet i evo, meni će biti drago ako sutra da mogu gledati na televiziju da oni idu u izlazbenstvo igre i da mogu zaraditi bolje para, da mogu imati pravi transfer i da mogu igrati nogomet. Da, što se tiče igrača u ostalim BH klubovima, dugo ste ovdje, sve pratite, sve znate, koga od ostalih igrača cijenite? A ima u Sarajevu, ima onaj Radovac, ako se ne vara, onaj Simirot, Železića je mladi igrač, Železića ima igra protiv nas, kako se zove najvezni, Sadković, meni se sviđa kako igra, i Olimpik ima, Zrinski ima. Ja pogotovo mladi igrač, ja gleda i vezni igrač, pošto to je moja pozicija više Prema u Olimpiku gleda. Ima dosta vaših Brazilaca. Je, sada došao je Hugo, je tamo, bio je tu, pa tamo je prešao, došao sada novi napadač koji već je zabio 3-4 golova i ima jedan Portugalac, baš ima dosta igrača. Zanimljivo je, ovdje u BH ima dosta talenata. Da. Evo jednog dana, to ste nam ranije spominjali u jednom razgovoru, koliko sjećam, vaši planovi su vezani za ostanak u Širokom Brijegu, ako se pruži šansa rad u omladinskom pogonu ili nešto slično. Je. I dalje to stoji, je. Stoji. Ja sam već sa predsjednik Mijeljić razgovarao i on isto želi da ostane tu. I meni je drago da mogu, da budem tu trene na početak i šta je znao, omladinska škola, pa kazno mogu seniori u Širok ili negdje je, da mogu da budem isto i scout. Planovi su fino, dobro i daj Bože da bude to ispunjeno na kraju. Da, evo na kraju još možda jedino neki poziv navijačima za predstojeću utakmicu protiv Slobode. Da, nakon utakmice je Uskrs, navijačima u Širokom Brijegu bi to bio najljepši poklon. Vjerojatno pobjeda ovdje, isto tako isti dan u košarci imamo utakmicu Širokih Gokea, najveći košarkaški derbi u Bosni i Hercegovini, pa pobjede nogometaši, zatim i košarkaši. Biće to dobar vikend. Ja pozivam svi ljubitelji nogomet i pogotovo naše navijači Kripar da dođu u subotu da nas bodre tu na tribinu, mi ćemo dati sve od sebe i ako Bog da, mi ćemo osvojiti 3 boda i isto da ljudi dođu kasno na košarku i da navijem za naš košarkaš i da se vidim pobijeti i da bude dobar vikend za svi. Evo Wagner, hvala još jednom. Bio je dragi gledatelj to Wagner Santos Lago u povijest Premijer lige Bosne i Hercegovine, najbolji strijelac, a slobodno možemo kazati i najbolji igrač lige.